Pozdrav draga djeco! Dobrodošli na Zizi farmu. Ovdje imamo puno domaćih životinja i danas ćemo vas upoznati s njima, pa krenimo redom. Prva životinja nam daje svoju vunu kako bi ispleli tople pulovere. Znaš li koja je? Pa da, to je ovca. Druga po redu je životinja koja voli jesti grmlje i brstiti drveće. To je koza. Ova životinja nam daje svoja jaja. Naravno da znaš, to je koka. Svako jutro jedno jaje organizmu snagu daje. Sljedeća životinja je velika. Možeš je jahati i brzo trči. Da, to je konj. Ova životinja nam daje svoje mlijeko i glasa se mukanjem. To je krava. Iduća životinja je roze boje, veselo trčkara po dvorištu i glasa se roktanjem. Znaš li koja je? Naravno da znaš, pa to je svinja. A tko nam čuva cijelu farmu Zizi? Pas. On je naš vjerni čuvar. Najvrijednija životinja na našoj farmi, koja nosi teret i pomaže svima, je magarac. I zadnja životinja na našoj farmi, koja je vrlo slična kokoši, je patka. I to je to, draga djeco. Sada smo upoznali sve životinje na našoj farmi Zizi.